Dragi učenici, dobar dan i dobrodošli na još jednu video lekciju matematike za peti razred. Na današnjem satu bavimo se zbrajanjem decimalnih brojeva. Nakon ove lekcije moći ćete zbrajati decimalne brojeve i primjenjivat ćete svojstva zbrajanja decimalnih brojeva. Isto tako, naučit ćete računati vrijednosti jednostavnih algebarskih izraza. Za današnji sat bit će vam potrebna bilježnica, olovka, gumica i naravno bit će vam potreban pribor za geometriju. Svaki puta kada ste išli sa roditeljima u trgovinu, na kraju kupovine biste dobili račun. Račun je u stvari predstavljao zbroj, zapis zbroja nekoliko decimalnih brojeva. Pogledajmo na koji način se zbrajaju decimalne brojeve. Uzet ćemo jedan primjer, zbrojit ćemo brojeve 2,37 i broj 12,8. Međutim, prije no što krenemo zbrajati, prvo ćemo napraviti procjenu. Dakle, naš prvi broj 2,37 ćemo zaokružiti na približno 2, a drugi broj ćemo zaokružiti na približno 13. I sada kada zbrojimo 2 plus 13, naš rezultat će biti negdje oko 15. Dakle, procjena našeg rezultata je negdje oko 15. Idemo sada na zbrajanje. Svaki puta kada ste zbrajali prirodne brojeve, pazili ste itekako na potpisivanje. Jedinice su morale biti ispod jedinica, desetice ispod desetica, stotice ispod stotice i tako redom. Isto ćemo paziti i kod decimalnih brojeva. Pazit ćemo da jedinice budu ispod jedinica, desetinke ispod desetinki, stotinke ispod stotinki. Za početak ćemo se poslužiti našom tablicom mjesnih vrijednosti, pa ćemo ova naša dva broja smjestiti u tablicu mjesnih vrijednosti. Naravno, pazit ćemo i na decimalnu točku, nju ne smijemo nikako zaboraviti. Dakle, kada naš prvi broj 2,37 zapišemo u tablicu mjesnih vrijednosti, onda to izgleda ovako. Dakle, naša decimalna točka se nalazi točno između jedinica i desetinki. Sada ćemo ispod potpisati broj 12,8. Dakle, on ima jednu deseticu, pa ćemo tu imati broj 1, dvije jedinice i 8. Vidite kako smo pazili da decimalna točka bude točno ispod decimalne točke. I onda ako na taj način slažete, ako postavite točku ispod točke, onda ćete i odgovarajuće mjesne vrijednosti potpisati jednu ispod druge. Evo sada ćemo dodati znak operacije zbrajanja plus i možemo sada maknuti ovu našu tablicu mjesnih vrijednosti. I naravno u ovom trenutku možemo potpisati, podcrtati. Prvo što ćemo napraviti i što ćemo naučiti je kad zbrajate decimalne brojeve, onda nakon što ih potpišete, prvo što ćete napraviti je postaviti točku, decimalnu točku. Dakle, točka mora biti točno ispod decimalne točke, jer vam se poslije može desiti da tu decimalnu točku, iako ste dobro zbrojili, ne zapišete i onda dobijete potpuno pogrešan rezultat. Isto tako, ako se želite još malo pomoći, onda možete dopuniti ovo prazno mjesto, upisati jednu nulu, jer znamo da se svakom decimalnom broju može dopisati da prazna mjesta na prazne decimale iza zadnje znamenke, da tu možemo dopisati koliko god želimo nula. Dakle, ja ću tu dopisati još jednu nulu. Evo sada je naš zadatak spreman za zbrajanje. I sada zbrajamo kao da decimalne točke nema. 7 plus 0 je 7. 3 plus 8 bi bilo 11, 1 pišemo, 1 pamtimo, 2 plus 2 je 4 i 1 koji smo pamtili je 5 i naravno jedinicu prepišemo. Evo, zbrojili smo dva decimalna broja. Vidite kako nije teško. Idemo vidjeti jesmo li razumjeli. Evo prvog zadatka za vas. Dakle, pažljivo prepiši brojeve u bilježnicu, napravi procjenu rezultata, točno izračunaj, a onda kada si spreman, onda provjeri rješenja. U ovom trenutku, naravno, pauzirat ćeš video, uraditi svoj zadatak i kad budeš spreman, pokrenuti video ponovo. Evo sada kada smo spremni, idemo pogledati zajedno. Prvi korak u našem zadatku je napraviti procjenu. U ovom našem prvom primjeru, kada smo zbrajali 4,7 i 32,635, prvo smo oba broja zaokružili na jedinice, pa smo tako prvi broj zaokružili na broj 5, a drugi smo zaokružili na broj 33. Kad zbrojimo, naša procjena
i očekivanje otprilike rezultata bi trebalo biti negdje oko 38. Idemo sada naš zbroj. Dakle, prvo trebamo potpisati brojeve, dakle moramo paziti da ova točkica bude ispod točkice, da jedinice ispod jedinice, desetice ispod desetica, desetinke ispod desetinka, odnosno da odgovarajuća pozicija bude ispod odgovarajuće pozicije. Idemo sada premjestiti ovaj naš broj. Dakle, točno smo ga postavili kao što smo rekli. Desetinke ispod desetinki, jedinice ispod jedinica, decimalna točka ispod decimalne točke. Ako sebi želimo još dodatno pomoći, onda možemo ovdje još dopisati dvije nule, tako da ova naša dva broja imaju isti broj decimala, mada su neke od ovih decimala nule, ali kažem, mi ih po potrebi možemo zapisati. Podcrtamo i sada zbrajamo kao da je riječ o zbrajanju dvaju običnih prirodnih brojeva i naravno ne smijemo zaboraviti decimalnu točku. Dakle, moja preporuka je uvijek na prvo, prva stvar koju radiš kod zbrajanja decimalnih brojeva, u rezultat napišeš točku. Provjerite svoje rezultate i nadam se da nam se rezultati slažu. U drugom primjeru, prvo smo napravili procjenu naravno, oba smo broja zaokružili na jedinice, pa smo prvi broj zaokružili na 27, a drugi broj na 7. 27 plus 7 je 34. I sad idemo potpisati brojeve, pazimo kod potpisivanja da decimalna točka bude ispod decimalne točke. Ovdje možemo dopuniti nulama, podcrtati i sad zbrajamo. 9 plus 0 je 9, 0 plus 1 je 1, 4 plus 2 je 6, 7 plus 7 je 14 i 2 plus 1 je 3. Moja preporuka, ja to svim svojim đacima kažem, uvijek napravi procjenu. Dakle, ti kad rješavaš zadatak, on može biti točan, može biti netočan. Ako radiš provjeru, kako je radiš? Obično to učenici rade tako što ponovo zbroje dva ova ista broja. I onda je postoji velika vjerojatnost da se ponovi ista greška. Ako radiš procjenu, onda u stvari ti provjeravaš ovaj zadatak, njegovu točnost, pomoću nekih drugih jednostavnijih manjih prirodnih brojeva. U trećem primjeru isto tako napravili smo prvo procjenu. Dakle, prvi smo broj zaokružili na 4, a drugi broj na 215. 4 plus 215 je 219. Naravno, sad idemo to lijepo potpisati. Opet, naravno, pazimo na decimalnu točku. Ona mora biti točka ispod točke. Ovdje možete staviti jednu nulu ako želite ili ne. I sad idemo zbrojiti. Dakle, naš rezultat iznosi 219,227 tisućinke. Nadam se da su i vaši rezultati isti kao zadaci sa videa. Evo sada novog zadatka za vas. Dakle, zadatak pažljivo prepiši u bilježnicu, pauziraj video u ovom trenutku, ponudi svoje odgovore i onda kada si spreman, kada si sve provjerio, onda pokreni video ponovno. Evo sada idemo provjeriti zajedno rješenja. Dakle, u prvom primjeru rješenje je zadatka 14,3 plus 3,635 tisućinke, otprilike 50. Ovo na izgled pa moglo biti i zbilja toliko. Međutim, ako mi zaokružimo ova dva broja, dakle, prvi ćemo zaokružiti na 14, drugi će biti zaokružen na 4, 14 i 4, dakle, ovaj prvi slučaj ne bi bio točan. Dakle, evo naše procjene, 14 plus 4 je 18, a tu smo stavili da je otprilike 50. Ovo je prevelika razlika. Dakle, ako ti zaokružuješ na jedinice, onda taj tvoj rezultat treba biti plus minus 10. Znači, maksimalno do jedne desetice razlika od tvog točnog rezultata. Pod B, računanjem ovog zbroja dobivamo otprilike 155. Dakle, ako mi redom zaokružimo brojeve, prvi na 30, drugi na 70, a treći na 55, njihov zbroj na pamet rješeno 30 plus 70 je 100, plus 55 je 155 i zbilja dobivamo tih 155. Idemo sada na treći zadatak. U njemu zbrajamo jednu desetinku, jednu stotinku, jednu tisućinku i jednu desetisućinku i očekujemo zbroj točan 0,0000
1111 desetisućinki. I ovo je zbilja točno i lako je provjeriti. Dakle, ja sam već čitao kako se izgovaraju ovi brojevi. A ovaj naš broj, naše rješenje, mi možemo pročitati na dva načina. Jedan način je ovaj standardni, kao 0,1111 desetisućinki. A mogli bi ovako 0,1 desetinka, 1 stotinka, 1 tisućinka i 1 desetisućinka. Točno kao što je to ovdje zapisano. Idemo na jednom primjeru vidjeti na koji način zbrajamo prirodan broj i decimalan broj. Ono što učenicima predstavlja problem je na koji način potpisati ova dva broja. Vidjet ćemo kako se to rješava. Prvo ćemo, kao i u prethodnim zadacima, napraviti procjenu i procijeniti naš rezultat. Ja bih ova oba broja zaokružio na jedinice. Dakle, prvi broj je već u jedinicama zaokružen, znači ne moram ništa posebno raditi, to je 27, a drugi kada zaokružim na jedinice, to je broj 33. Njihov zbroj iznosi 60. Sad ću se, kao i u prethodnim primjerima, poslužiti tablicom mjesnih vrijednosti. Dakle, prvo ću smjestiti broj 27, prirodni broj. On ima 2 desetice i 7 jedinica i broj 2 i broj 7 ću smjestiti na odgovarajuća mjesta. Nakon toga, na isti način ću smjestiti svoj decimalni broj. On ima 3 desetice, 2 jedinice i 6 desetinki. Smjestimo ga na točno na točno predviđena mjesta. Dodamo plus, podvučemo i sad je naša tablica mjesnih vrijednosti odigrala svoju ulogu u ovom zadatku i sad je možemo lagano maknuti. Pogledajte što nam je ostalo. Dakle, potpisali smo prirodni broj, ispod njega je decimalan broj, odgovarajuća mjesta su na odgovarajućim mjestima. Jedinice su ispod jedinica, desetice su ispod desetica. Možemo još naravno dopisati točku, tako da naš prirodni broj pretvorimo u decimalan broj i dopišemo mu nulu, tako da ima jednak broj decimala. Prvu stvar koju moramo napraviti kod zbrajanja decimalnih brojeva je naravno staviti točku, decimalnu točku. I sada možemo zbrajati. 0 plus 6 je 0, 7 plus 2 je 9 i 2 plus 3 je 5. Kad usporedimo naš rezultat sa našom procjenom, vidimo da se naš rezultat i naša procjena slažu. Naravno, slijedi zadatak za vas. Dakle, pažljivo prepiši ova tri zbroja u bilježnicu. Posebno pazi na potpisivanje, da odgovarajuće decimalno mjesto bude ispod odgovarajućeg decimalnog mjesta, da jedinica bude ispod jedinice, da desetica bude ispod desetice, stotica ispod stotice. Dakle, posebno pazi na potpisivanje. Dakle, naravno, video u ovom trenutku pauziraš, riješiš točno, provjeriš. Naravno, vidite kako je tu sugerirano. Napravi procjenu. Procjena ti treba preći u naviku. Dakle, svaki put kada radiš zbrajanje, oduzimanje, množenje i dijeljenje, na brzinu napravi procjenu i onda ćeš biti sigurni da je tvoj zadatak točno riješen. Evo sada pauziramo video i onda kada budete spremni pokrenete video ponovo. Dakle, prvi korak napraviti procjenu za ovaj naš prvi zadatak. Ako zaokružimo brojeve, onda zbrajamo 24 i 12, što daje 36. Dakle, naš prvi zbroj očekujemo negdje oko 36. Može biti malo manji, malo veći, ali tu negdje oko 36. Ako ste kojim slučajem dobili zbroj ova dva broja negdje 58, onda definitivno nešto nije u redu sa kod vašeg rješavanja zadatka. I sad naravno kad smo napravili procjenu idemo potpisati brojeve. Dakle, kod potpisivanja smo pazili da jedinice budu ispod jedinica, desetica ispod desetica, desetinki ispod desetinki i tako redom. Evo ću sad to podcrtati. Ako ste htjeli mogli ste još dodati decimalnu točku, potpisati i sad idete zbrajati. Naravno, pazite da tu se pojavi decimalna točka, nju prvo napiši. Dakle, točka ispod točke. Evo, provjerite svoj rezultat, nadam se da se slaže sa ovim tu iz videa. Za drugi primjer, isto kada napravimo procjenu, onda imamo 27 plus 12, što daje 39 i očekujemo, dakle, rezultat negdje oko 39. Potpišemo brojeve, pazimo na potpisivanje. Dakle, ispod ovih naših desetinki,
nema ni jednog broja za sada. Tu možemo staviti točku i upisati još jednu nulu ako želimo, ali u principu ne. Ispod jedinica su jedinice, ispod desetica su desetice. Podcrtamo i zbrojimo. Dakle, mogli ste ovdje dopisati točku i još jednu nulu staviti ako želite, ništa nećete pogriješiti, možda čak sebi pomognete. Provjerite svoj rezultat. Bravo, siguran sam da je bio točan. Treći primjer, kako ova dva broja sada zaokružiti. Dakle, oni su puno manji od jednog cijelog. Dakle, evo, ja ću ih zaokružiti, oba sam ih zaokružio na desetinke. Dakle, prvi broj je približno jedna desetinka, drugi je približno tri desetinke. Očekujem rezultat negdje oko 4 desetinke. Idemo sada potpisati brojeve. Bare ovdje neće biti problema kod potpisivanja. Dakle, točka ispod točke. Točka ispod točke, to vam je nekakva misao vodilja. Uvijek kad zbrajaš ili oduzimaš, kad budemo radili oduzimanje, vidjet ćete da je isto pravilo. Potpiši točku ispod točke. Podcrtamo i sada zbrajamo. Dakle, siguran sam da ste dobili točno isti ovakav rezultat kao i ja. Kada smo se tek počeli baviti decimalnim brojevima, povezali smo ih sa dekadskim, odnosno decimalnim razlomcima i naučili smo na koji način se različiti zapis dekadskih i decimalnih razlomaka zapisuje u obliku decimalnog broja. Evo, to ćemo iskoristiti za jedan primjer. Dakle, sad ćemo zbrojiti jedan klasični decimalni broj, jedan dekadski razlomak, jedan mješoviti broj, gdje je taj razlomački dio opet jedan dekadski razlomak i jedan prirodni broj. Naravno, napravit ćemo procjenu. Naš prvi broj ćemo zaokružiti na jedinice, drugi ćemo isto tako zaokružiti na jedinice, dakle 7 desetina, to je 0,7 desetinki, ako zaokružimo na jedinice, to je približno 1, na isti način 3,1 stotina, odnosno 3,1 stotinka je približno 3 i naš zadnji broj je 12. I sad kad to zbrojimo, 4 plus 1 plus 3 plus 12, očekujemo rezultat negdje oko 20. Idemo potpisati naše brojeve, znači već smo i ovdje usput smo ih zapisali u obliku decimalnih brojeva. Dakle, zbrajamo 3,5 desetinki, 0,7 desetinki, 3,1 stotinka i broj 12. Vidite kako smo potpisivali. Jedinica ispod jedinica, desetinki ispod desetinki, desetice ispod odgovarajuće desetica, stotinke ispod odgovarajuće stotinke. Dakle, svejedno u zbroju možemo odjedno zbrajati više brojeva, ne možemo to kod nekih drugih računskih radnji, ali kod zbrajanja možemo. Pazimo, bila 2, 3, 4 broja koje zbrajamo, da odgovarajuće mjesto bude ispod odgovarajućeg mjesta. Podcrtamo i naravno zbrojimo. Provjerite svoj rezultat. Pazi što smo radili. Dakle, svaki od naših dekadskih razlomaka, bili oni obični dekadski ili kao mješoviti broj, može se naravno zapisati u decimalnom obliku, prepisali smo sve brojeve u decimalni oblik, potpisali, pazili na potpisivanje i na kraju smo zbrojili. Evo sada sličnog zadatka za vas. Dakle, zadatak prepiši u bilježnicu pažljivo, pauziraj video, napravi procjenu naravno, dekadske razlomke zapiši u obliku decimalnih brojeva, potpiši, zbroji, provjeri i onda kada si spreman, pokreni video ponovno. Evo, ja ću kao i do sada prvo napraviti procjenu, usput ću sve ove dekadske razlomke zapisati u obliku decimalnih brojeva. Dakle, 23 ostaje kako je, 47 desetina ću zapisati kao 4,7 desetinki, što je približno 5, zaokružili smo na jedinice. 2,1 tisućina kao decimalan broj, 2,1 tisućinka, približno 2. I još zadnji broj, 1,2 desetinke, to je približno 1. I sad kad to zbrojimo, 23 plus 5 plus 2 plus 1, dobivamo točno 31. Dakle, očekujemo naš rezultat zbroja ova 4 pribrojnika, negdje oko 31. Naravno, sljedeći korak je potpisati brojeve, već smo neke od njih zapisali u obliku decimalnog broja, pa ćemo sad to iskoristiti. Dakle, zbrajamo 23, 4,7,
desetinki, 2,1 tisućinka i 1,2 desetinke. Podcrtamo. Dakle, opet smo pazili. Decimalna točka ispod decimalne točke, jedinica ispod jedinica, desetinke ispod desetinke, odgovarajuće mjesto ispod odgovarajućeg mjesta. I sad kad to zbrojimo, siguran sam da ste dobili 30,901 tisućinka. Neki među vama sigurno su sebi još dopisali decimalnu točku za prvi broj i dopunili nulom. To uopće nije loša ideja, pogotovo ako vama pomaže biti točniji i biti precizniji. Evo, stigli smo do zadnjeg zadatka danas. U njemu će se koristiti svojstvima zbrajanja i na brz, jednostavan, učinkovit način zbrojiti ova četiri pribrojnika. Prije no što pauziramo video, prisjetimo se koja su to bila svojstva zbrajanja. Prvo svojstvo koje ste naučili je svojstvo koje kaže smiješ zamijeniti mjesta pribrojnicima, rezultat ostaje isti. I to je svojstvo komutativnosti zbrajanja. Drugo svojstvo koje ste naučili, nekada davno, možda još u prvom i drugom razredu, je ako imaš tri pribrojnika, potpuno je svejedno hoćeš li ti zbrojiti prva dva i dodati treći, ili će zbrajati druga dva i dodati im prvi. I ovo svojstvo smo zvali kako? Točno, asocijativnost. Dakle, u ovom zadatku se prilikom računanja posluži svojstvima asocijativnosti i komutativnosti zbrajanja. Evo sada pauziraj video, prepiši ovaj zbroj i onda učinkovito i brzo riješi zadatak. Kada si spreman, pokreni video ponovno. Evo idemo pogledati na koji način ćemo to riješiti. Dakle, ovo su naši brojevi. Ono što mi gledamo, ako želimo primjenjivati svojstva zbrajanja, gledamo što ćemo to zbrojiti pa da nam zbroj završi kao nekakva dekadska jedinica ili da završi nulom. Što više nula na kraju, to je nama lakše zbrajati. Dakle, meni je uvijek lakše zbrojiti 80 i 20 nego zbrajati 83 i 48. Evo. Naravno. Dakle, što sam ja tražio? Tražio sam završetke koje ću zbrajati i dobiti kao zbroj nula. Evo, tu mi je prvi par, a drugi par bi bio ovaj tu. Dakle, tu mi je broj 27 i broj 73. Nema veze što je riječ ovdje o decimalama. Ovo su odgovarajuće decimale. Dakle, ja ovdje imam 45 stotinki i 55 stotinki. Stotinke zbrajam sa stotinkama. Kao i u drugom primjeru. 27 stotinki i 73 stotinke ću zbrajati posebno. Dakle, ako sada primjenim komutativnost, zamijenim malo redoslijed i još dodatno primjenim asocijativnost, grupiram što ću prvo zbrajati, onda ću zbrojiti prvo 2,45 stotinki i 97,55 stotinki. Gledam jer će mi ovaj tu zbroj dati 0. I dakle, što će mi se desiti? Dakle, dobit ću jednostavniji zadatak koji mogu brže riješiti, bit ću precizniji. Dakle, uvijek kad imate opciju koristiti asocijativnost i komutativnost, uvijek je odgovor da. Jer time sebi pomažete, vaši zadaci budu točniji, a vama je lakše rješavati zadatke. Evo dakle, mi ovo možemo ovdje zbrojiti na pamet. Dakle, 2,97 je 99, a 45 stotinki i 55 stotinki to je jedno cijelo. Dakle, naš prvi zbroj je 100. Drugi zbroj možemo isto tako na pamet zbrojiti. 13 i 36, to bi bilo 49, naravno. A 27 stotinki i 73 stotinke to je jedno cijelo. 49 jedno cijelo ravno 50. Dakle, na pamet smo zbrajali ovaj zadatak i došli smo do točnog rješenja, do 150. Što nam je olakšalo? Naravno, olakšale su nam svojstva asocijativnost i komutativnost zbrajanja. Za kraj ponovimo. Dakle, kad zbrajamo dva decimalna broja, jako je bitno paziti na potpisivanje. Dakle, ovo tu i ovo ovdje, to su dva loša primjera, primjeri lošeg potpisivanja. Ovako neće niko dobiti točan rezultat. Ovo je točan, ovo je točno. Dakle, potpisivali smo tako da decimalna točka bude ispod decimalne točke. A isto tako, ako je moguće u zadatku primijeniti svojstva računske radnje zbrajanja, komutativnost i asocijativnost, onda to uvijek napravi.
Time ćeš sebi olakšati zadatak, ubrzat ćeš zadatak, imat ćeš više vremena za razmišljanje za neke zadatke koji ti se u tom trenutku čine teže i bit ćeš točni. Naravno, moja preporuka i uvijek će to ostati, kod svakog zadatka zbrajanja prvo napravi procjenu. Ako ti se nešto čini sumljivo u zadatku, zbrojio si zadatak, sumljivo ti nisi siguran, napravi procjenu. Procjena će ti dati odgovor na pitanje je li to što si ti radio točno ili bi to trebalo naknadno dodatno još jedan puta provjeriti. Za kraj našeg današnjeg sata predlažem da uz igru ponovimo još nekoliko zadataka vezanih za zbrajanje decimalnih brojeva. Do našeg sljedećeg susreta, srdačan pozdrav!